Dobar večer, poštovani gledatelji, u još jednom Otvorenom. Novi ministar dao je nova obećanja o obnovi, učinkovitija organizacija iz dana u dan, efikasnija i brža javna nabava, jačanje ljudskih resursa u ministarstvu i fondu za obnovu. Do kraja ljeta trebale bi početi sve vrste obnove na područjima pogođenim potresom. Što se događa u Zagrebu i na Banovini, počinje li napokon obnova? O tome ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Ivan Paladina, ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Dobar večer. Dobar večer. Luka Korlajec, zamjenik gradonačelnika grada Zagreba. Dobar večer. Dobar večer. Magdalena Komes, gradonačelnica Petrinje. Dobar večer. Dobar večer. Ivan Janković, gradonačelnik Gline. Dobar večer. Dobar večer. A uvodni prilog pripremio je Andrej Rašljanin. Tamo vidite gdje su oni štapovi. Crvena četiri štapa, tu planiram da pravim sve dvorišnji objekat, pošto država ništa još prstom ne mrda. 6 mjeseci, vidite ovu šahtu ovdje, rupu, nisu u stanju da postave. Gledajte, gdje ti, gospodine, pokažu to fino. Znači, ništa, mrtvo slovo na papiru. Zbog, kako kaže, mrtvog slova na papiru, Blaž Aleksić u Petrinji sam počinje graditi kuću. Državu više ne može čekati. A da bi se stvari s papira pokrenule, ministar graditeljstva predstavio je plan ubrzanja obnove. 5 točaka trebalo bi dovesti do glavnog cilja. Do kraja ljeta započeti radove na više stotina gradilišta, konstrukcijske obnove i gradnje zamjenskih kuća. Milka Markus svaki dan iz kontejnera u Sisku gleda svoj stan preko puta u koji ne može. Nada se da će moći do Božića. Plaćam 80 kuna priču. 25 kuna plaćam paušal struje i 19 kuna u vodu. Za stan u koji ne možete? Zdravko Viduša u obećanja više ne vjeruje. Ja ne vjerujem nikom više, da vam iskreno kažem. Kad sam ja kao branitelj hrvatski i sa stažom od 37 godina dospio ovako, kom više vjerovati? Nepovjerenju ljudi ne treba se čuditi, jer ovako je govorio Darko Horvat, bivši ministar, početkom svibnja prošle godine. Ostajem u onoj svojoj misli i rečenici da ćemo tokom 6. mjeseca imati jednu ozbiljnu dinamiku otvaranja gradilišta, odnosno radova na prostoru grada Zagreba. Potpuno je jasno da nakon godinu i pol dana od kada je započelo formiranje fonda, mi u ovom trenutku nemamo na području grada Zagreba i okolice, na području obnove kojim se bavi fond, niti jedno gradilište. Obnova Zagreba nezahvalan je posao i za struku. To je stvarno konkretan problem i veliki izazov, ne samo za ministra, nego za sve nas i cijelu struku, tako da treba toga biti svjestan. Znači, zgrade u bloku, tradicijske, stare 100 godina, koje imaju međusobnu interakciju, su vrlo, vrlo veliki izazov. Početak obnove Zagrebačke prvostolnice odugovlači se, poručio je smise na Veliki četvrtak zagrebački nadbiskup, tražeći razloge. Nesnalaženje kompetencijama, sporost i možda strah onih koji su zaduženi u preuzimanju odgovornosti. A vrijeme i rokovi prolaze. Cijene rastu. Posao stoji i čeka. A dok posao stoji i čeka, Petrinci ostaju bez susjeda koji su nakon potresa otišli iz porušenog centra. Planiraju li se vratiti? Većina ne. Većina je pesimistična. Kako ste vi zadovoljni obnovom koja se događa ili možda ne događa opet? Nikako. Ne događa se ništa. Baš ništa ne događa, to se vidi iz priloženog. Iako konstrukcijska obnova kuća nije počela, na Banovini je nekonstrukcijski obnovljeno 2190 obiteljskih kuća. Obnavljaju se infrastruktura i građevine javne namjene. U području Sisačko-moslavačke županije obnovljeno je 20 škola. Na Banovini u cijelosti je obnovljeno 213 trafostanica, 19 niskonaponskih mreža, 13 srednjonaponskih vodova. Gradi se i 17 zamjenskih kuća. Jednu od njih država gradi Draženu Vratariću u Dužici blizu Petrinje. Trebala bi biti gotova 1. lipnja, ali on ne vjeruje da će prije zime.
jer dva mjeseca nakon početka radova gotov je tek dio konstrukcije. Treba tu, ne znam, 10 dasaka više. Za ti 10 dasaka nadzor mora pisati državnom uredu da oni odobre ti 10 dasaka. Onda oni pitaju zašto ti 10 dasaka. Sve se mora pitati državni ured. Peći su unutra, koje su peći trebaju biti. Peći su prije 2 godine ukinute te. Više se ne proizvode po projektu koji mi imamo sada. Ta kuća trebala biti drugčije okrenuta, znači ova kuća je zrcalo okrenuta kontra. Sve je kontra okrenuta, mene treba ulaz biti iz one strane, znači nije ulaz iz one strane, ulaz je ovdje. Hoće li ministrovih 5 točaka ubrzati rješavanje takvih problema, predsjednik Milanović nije siguran. Opet 5 točaka, digitalizacija, industrializacija, kolektivizacija, šta? Da, ne znam, valjda hoće. Dobro da nije 5 ljetka. A kad bi radovi i počeli punom parom, vrlo je izvjesno da ih ne bi mogli pokriti isključivo domaći izvođači. Neće to proći bez uvoza radnika ili bez sudjelovanja stranih tvrtki. Nažalost, mi hoćemo sad u kratko vrijeme puno toga učiniti, ali operativa nam je takva je da bez pomoći izvana neće to proći ili radnika ili tvrtke. To je moguće da u nekom srednjem ili dugom roku se pokaže kada gradilišta bude više, kada aktivnosti bude više, da kapaciteti hrvatske građevinske industrije nisu dovoljni, osigurat ćemo centralno kvalitetno informiranje stranih izvođača. Domaći ili strani izvođači, 5 ili 6 točaka, ljudima u kontejnerima svejedno je. Oni samo žele učvrsti vlastiti dom. Što je ključno za ubrzanje obnove područja pogođenih potresom? To vas večeras pitamo na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno. Kao i uvijek neke od vaših komentara, poštovani gledatelji, pročitat ćemo pri kraju emisije. Ministre, prvi put ste u Otvorenom. Drago mi je da ste došli i upravo na današnji dan kada ste predstavili ovih 5 točaka. Međutim, za početak bih vas pitao, u ovih mjesec dana koliko ste ministar, kakav je vaš dojam? Gdje ste u tom periodu uočili najveće probleme? Pa ja sam i u današnjem planu koji sam prezentirao ukazao kroz taj plan i na najveće probleme, ako moram spomenuti nekoliko točaka. Prije svega mislim da je to nabava i postupci nabave koji se provode, mislim da ih moramo prilagoditi i provoditi na drugačiji način. Osim toga, i određene organizacijske prilagodbe moramo provesti u ovom trenutku i napraviti određena organizacijska pojačanja i što se tiče naših ljudskih kapaciteta u ministarstvu i u fondu, ali i određene organizacijske promjene kako bi procese ubrzali. Imamo određene i regulatorne izmjene koje moramo provesti, prije svega što se tiče programa mjera. Moramo izmijeniti program mjera u određenim dijelovima, ali ne manje važno, jako važno je i cjelokupna komunikacija. U ovom trenutku, ja sam danas rekao i zaista to mislim, da u cijelom ovom procesu smo svi skupa, moramo biti svjesni šteta i broja objekata o kojim se radi na cijelom području i zagrebačkog, ajmo to tako reći, i potresa i Banovine. Radi se o velikom broju objekata, radi se o velikoj šteti, radi se o velikom poslu koji treba napraviti. Moramo na svim razinama, mi prvi, poboljšati komunikaciju prema svim dionicima i time poboljšati i ubrzati proces. Kako ste došli do tih 5 točaka? Pa, jeste li slušali nekog? Pa gledajte, ili ste vidjeli te pogreške gdje je sporo? Pa cjelokupni plan je rezultat upravo brojnih sastanaka i komunikacija koje sam proveo i radio u posljednjih mjesec dana. Razgovarao sam jako puno sa predstavnicima struke, sa svim dionicima u procesu obnove. Mogao bih možda čak reći da u ovom planu nema ništa što je originalno moje. Ja mislim samo da sam okupio i dobro slušao i prihvatio dobre ideje i napravio jedan cjelokupni koncept. Mnogi će reći da puno toga ovdje nije novo. Slažem se, ali o puno toga se razgovaralo, a nije se provelo. Upravo je ključna stvar
cijeli taj cjelokupni koncept provesti i sve te točke, jer unutar tih pet točaka ima po desetak različitih podtočaka. Kada se ti deseci podtočaka provedu, rezultat će biti potpuno drugačiji. Gospodine Korlajet, vi ste zadovoljni s tih pet točaka, to ste danas već istaknuli. Rekli ste da su vas slušali, da vas je ministar slušao. Što je to konkretno bilo što je grad Zagreb najviše mučilo? Ili svih pet točaka? Ja mislim da je dobro da su se stvari postavile kroz točke, kroz pet točaka. To je jedna lijepa brojka i kada imamo točke pred sobom, onda se svaki dan možemo na te točke fokusirati. Tako da mislim da je jako dobro da je to u toj formi prezentirano. Najvažnija stvar je već istakao sam ministar. Problem nabave koju bi trebalo objediniti, trebalo bi ju provoditi kroz takozvane okvirne sporazume, da možemo za veći broj zadataka, za veći broj projekata, odnosno radova, ugovoriti sa jednim izvođačem ili napraviti jedan pool izvođača iz kojeg onda možemo za pojedini zadatak vaditi izvođača, tako da se stvar ubrzava, a ne da ugovaramo jednu po jednu nabavu. Zatim cijene. Ministar je spomenuo potrebu korekcija cijena u programu mjera. Pokazalo se da su cijene ponešto preniske. Naime, posao obnove je zahtjevan i pipkav. Ne zna to svako i ne može to svako. I ako cijene su rasle. Cijene su rasle. Jedan put su novelirane, ali ja mislim da neke aspekte, pogotovo gradnja zamjenske građevine, da bi trebalo ih još malo korigirati. I evo, ukratko, to su dve najvažnije točke. Ja mislim da isto tako standardizacija troškovnika, ti takozvani generički troškovnici, da je to nešto što bi isto moglo pojednostaviti i ubrzati obnovu. Danas smo čuli da godinu i pol u Zagrebu sve stoji, ono što bi trebalo ići preko fonda. Zašto? Toliko ste i vi na vlasti, otprilike. Ja moram reći da grad Zagreb ima ograničene ingerencije kada je riječ o obnovi privatnih zgrada. Glavnu riječ tu vodi ministarstvo koje donosi odluke o ovim obnovama subvencioniranih zgrada, dakle ovih crvenih i žutih, i fond koji ih provodi. Grad Zagreb je tu jedan rubni dionik, da tako kažem. On prije svega ima obavezu napuniti fond, odnosno budžet fonda. To je onih 20% po zakonu o obnovi i grad Zagreb to i čini. Mi smo za 2022. godinu alocirali 160 milijuna kuna. Dakle, rekao bih da smo dosta optimistični. Dakle, imamo 160 milijuna alocirano za tu namjenu i evo, nadamo se da će obnova konačno krenuti. Što se tiče javnih zgrada, koje je, dakle, portfelj gradski, o kojem grad skrbi, tu se stvari odvijaju. Prije svega obnova škola imamo, evo, u obnovi. Otvorili smo nedavno osnovnu školu Krleža na Kaptolu. Danas sam ja ujutro baš bio u osnovnoj školi Ivan Merc u ulici Račkoga, koja je pred dovršetkom, jedan učenički dom. Također će uskoro biti otvoren i sve ostale osnovne škole do kraja ove godine i srednje, dobar dio ove godine i u 2023. Očekujete li da će se sada ubrzati preko fonda? Da će krenuti zapravo. Obnova privatnih, da. Imamo dobru komunikaciju sa fondom za obnovu. Evo, imamo i koordinaciju na tjednoj bazi i sa ministarstvom i sa fondom. Ravnateljica, odnosno VD ravnateljice Snježana Penović je najavila da bi do ljeta trebalo krenuti 10 konstruktivnih i 30-tak takozvanih nekonstruktivnih, onih zelenih. A prvi izvođač je uveden napokon u posao na adresi Kraljevec 3. To je jedna mala višestambena zgrada. Dakle, ipak se kreće. Plus toga, 70-tak zgrada je u samoobnovi. To je ono gdje su građani sami digli kredite i ušli u taj... Je li to najbolji primjer? Pa, evo, to je isto danas ministar apostrofirao. Sigurno da. Pokazuje se kao najučinkovitiji uz svu adekvatnu dokumentaciju. Dakle, refund bi trebao biti izvestan. Dakle, samo obnova. Drago mi je da gospodin Korlajet prezentira i slaže zadovoljan se. Zadovoljan sam vaših pet točaka. Prezentira moje točke, naše, to su naše točke u konačnici i što je zadovoljan sa tim planom, što ga podržava. Da, Kraljevec 13, doduše, prvi objekt koji kreće u izvođenje, vrlo skoro će i drugi objekt i samo kratko da se osvrnem. Nije da ništa nije napravljeno u godinu i po dana i to bi bilo pogrešno reći, ali je s druge strane činjenica da nakon godinu i po dana mi tek govorimo o prvim gradilištima i ne možemo pobjeći od te činjenice. Moramo ubrzati procese. Što se tiče samo obnove, to je jedan dio
jedan dio mog plana, našeg plana koji smo prezentirali. Ono što je jako važno i što sam odmah i danas naglasio, činjenica što mi želimo potaknuti samoobnovu na nijedan način ne znači da država se želi izvući ili odmaknuti od odgovornosti za organiziranu obnovu. Niti na jedan način to ne želimo reći. Baš potpuno suprotno, sve ove točke o kojima smo govorili, sve prilagodbe se odnose upravo na organiziranu obnovu i tu ćemo napraviti maksimalni napor. Ali isto tako smo procijenili da je samo obnova prilika da se vlasnici dodatno uključe i kroz samo obnovu povećaju uz značajnu financijsku pomoć i operativnu pomoć države, da se uključe u proces obnove i povećaju sigurnost svojih domova. Što se tiče samo obnove, vrlo konkretno, mi smo tu danas spomenuli tri i naveli tri ključne promjene. Uvešćemo naknadu operativnog troška, vrlo konkretno u ovom trenutku kada radimo primjerice kroz fond za obnovu, znači na području Zagreba i okolice, kada radimo obnovu organiziranu, mi imamo kroz fond određene troškove za koordinaciju cijelog tog procesa, ugovaranje, nabavu i tako dalje, svih usluga u procesu i projektiranja i izvođenja radova. Kada to krajnji korisnik radi kroz samu obnovu, mi taj trošak nemamo. Odlučili smo da je pravično, da je pravedno da taj trošak nadoknadimo krajnjem korisniku, bio to privatni vlasnik obiteljske kuće ili se radilo o upravitelju. I nadamo se da bi to mogao biti još jedan dodatni impuls, još jedan dodatni poticaj krajnjim korisnicima kako bi se dodatno uključili u obnovu kroz model samoobnove i time povećali jednostavno broj realiziranih obnova. Osim toga, promijenit ćemo također u modelima, omogućit ćemo i avansna plaćanja za koja nisu do sad postojala u samoobnovi obiteljskih kuća i mogućnost nadoknade PDV-a kod novčane pomoći unaprijed za stambene zgrade. Čuli smo, u Zagrebu se ipak nešto kreće. Gospođo Komes, kako je u Petrinji? Vidjeli smo anketi, kažu ljudi, neki kažu da se događa, neki da se ništa ne događa. Danas imate dobre vijesti, potpisali ste ugovor za obnovu cesta u samoj Petrinji. Kada će se krenuti nešto konkretno za građane raditi? Da, evo, čuli smo iz priloga da su ljudi pesimistični, međutim, ja se usuđujem zaista reći da Petrinjci, naročito oni koji su prošli, odnosno vratili se i nakon rata i ostali nakon potresa u Petrinji, zapravo imaju jako puno optimizma i očekivanja velika od svih nas koji sudjelujemo u postupku obnove i apelirala bih ovdje da sve ovo što je večeras ovdje izrečeno, drago mi je da postoji suradnja, da postoji zadovoljstvo s novim mjerama, da zaista u jednoj sinergiji svi na svim razinama surađujemo i krenemo zaista u brzu, učinkovitu i kvalitetnu obnovu. U Petrinji se zaista puno toga događa. Evo, mojim dolaskom na mjesto gradonačelnice preuzeli smo i uklanjanje objekata. Velik broj, najveći broj, usuđujem se reći, objekata je uklonjen upravo u Petrinji. Preko 200 građevina koje su ugrožavale sigurnost, koje su bile oštećene. Ceste smo počeli sanirati, rekonstrukcija cesta koja je velika boljka i na području grada Petrinje, ali i cijele Banovine i državnih i županijskih, pa najviše i onih gradskih. Danas smo sa Žucom potpisali ugovor, odnosno izvijestili su nas o količini sredstava prijavljenih, odnosno cesta prijavljenih na Fond solidarnosti. Za Petrinju je to oko 24 milijuna kuna. Mi smo kao grad ceste koje su u nadležnosti grada prijavili oko 90 milijuna kuna na Fond solidarnosti. Sve skupa smo prijavili štete u iznosu 394 milijuna kuna i očekujemo ovih dana i ugovor za same te ceste koje su zapravo najvažnije za kvalitetu života, osim kuća, domova, naravno. A kako će se konkretno nešto vidjeti na kućama, domovima, zgradama u samom centru Petrinje?
Pa evo, kuća neko, pohvalila bi zaista ovu nekonstruktivnu obnovu koja je u jednom jačem zamahu. Očekujemo svi i ovu konstruktivnu i zamjenske kuće. Nešto malo je krenulo, ali kažem, očekivanja građana su puno veća nego što je to na terenu, nego što se događa na terenu. Ono što smo mi u suradnji sa Ministarstvom kulture i Središnjim državnim uredom za stambeno zbrinjavanje postigli jednu suradnju, jedan dogovor da preuzmemo obnovu centra grada, dakle u zaštićenu jezgru. Petrinja je zaista specifična po stradanju, zato što nam je evo, cijeli centar, uži centar grada uništen, devastiran. Ministarstvo kulture je poduzelo one hitne zaštitne mjere, te su građevine zaštitele. Mi smo u postupku javne nabave za projektiranje tih zaštićenih objekata i usuđujem se reći da ćemo već u lipnju imati prve građevinske radove vidljive u centru grada Petrinje. Gospodine Jankoviću, kako je u Glini, kako je u onim mjestima oko Gline, zaseocima, selima? Zadnji put kad ste bili, onda ste rekli da je goruća tema na području Banovine upravo obnova obiteljskih kuća. Mijenja li se nešto na bolje? Da. Ja nisam zapamtio sad ovih svih pet točaka. Kratko sam slušao u auto dok sam išao u emisiju, ali slušam svaki dan svoje sugrađane i ovaj prilog uvodni teško je gledati, a vjerujte, još teže to svaki dan proživljavati i slušati pitanja, jer kolegica će vjerojatno znati, mi koji smo prvi na udaru i odgovaramo na sva pitanja, nije lako. Drago mi je da je određen koncept složen, ali vjerujte da budući da ja nisam čuo cijelu preskonferenciju ni zapamtio svih pet točaka, vjerujem da i 99% ljudi nije, i to ih previše ne zanima. Zanima ih realizacija. Drago mi je zapravo da ministar sluša jedinice lokalne samouprave. Iskreno, za Zagreb se ja previše i ne bojim. To sam i prije znao istaknuti. Ja se bojim za Glinu i okolicu i Sisak i Petrinju. Ali evo, kad već govorimo sad i o Ministarstvu kulture, reću vam konkretan jedan primjer koji imamo sad aktualan. Ministarstvo kulture je donijelo program cjelovite obnove za grad Glinu. Uvrstilo 81 objekat. Imali smo sastanak i tu je raspoređen program mjera kulture. I sve to lijepo, zapravo to je jedna vizura grada i urbani dio grada koji treba zadržati i koji treba očuvati. Ali na iduće pitanje odgovor ne postoji, a to je na koji način će se tih 80 objekata obnoviti. Ja sam onda uzeo tih 80 objekata, ako idemo dalje po zakonu o obnovi, uvezao sa podacima o potvrdama o prebivalištu i statusima u ministarstvu. I onda primjerice na tom slučaju samo dobijete 45 objekata gdje nije prijavljena niti jedna osoba. Dakle, to vam je centar grada koji je prazan bio i prije. Moramo razlučiti i dvije stvari. Fond, kad govorimo šta je fond za obnovu, šta je fond solidarnosti i šta će financirati Europa. Ostavljali smo pročelja zbog Ministarstva kulture u nadi rekonstrukcije iz europskih fondova. Europa neće dati niti jedan cent za privatnu imovinu. A veći dio tih objekata je privatno. Ostavili smo pročelja s kojima ne znamo šta ćemo. Postoje način, na kraju krajeva, evo, ja sam diplomirao na arhiviranju digitalnom kulturne baštine. Ovo sve postaje više i sigurnosni problem, a da ne govorim o stotinama tisuća kuna i milijunima koji su utrošeni da se takvi zidovi stabiliziraju. Da ne bude sve u negativnom kontekstu, da iznesem ideju koja bi zaživjela, konkretno za grad Glinu, vjerujem i za grad Petrinju, jer nema smisla ni s državnim sredstvima obnavljati te objekte u kojima opet niko neće biti. Jedini model za gradove kao što je Glina, Mali Gradić, je da država otkupi te zgrade, nekretnine, da tu napravi stambeni fond i da zbrine, pa i vjerujem, polovicu slučajeva u gradu Glini. Na taj način ćemo i oživjeti grad, ali i napraviti tu revitalizaciju o kojoj govorimo. A evo, prije tjedan dana sam zapravo dobio informaciju iz Središnjeg državnog ureda u najavi od prije godinu dana 242 stana za grad Glinu. Sad je spalo na 109, onako iz rukava.
Gospodine Korlajat, ima li takvih problema, evo, primjerice s pročeljima i u gradu Zagrebu? Ima, da. Naravno. Fond, treba li i u Zagrebu otkupiti neke zgrade možda? Istina je ovo što kolega govori, da se iz fonda financira konstruktivna obnova, konstrukcijsko ojačanje. Sve ono preko toga će morati snositi građani sami. Što se pročelja tiče, grad Zagreb ima dva programa kroz koje sufinancira obnovu pročelja. Jedan se tiče spomeničke rente, dakle to se tiče zgrada koje su pod zaštitom, a jedan se tiče i svih ostalih zgrada i građani mogu kroz to aplicirati i dobiti čak do 80% subvencije. Dakle, treba samo pratiti te pozive i aplicirati. Tako da nije da grad, evo opet ja u ime grada govorim, ne brine o svojem licu, da tako kažem, o svojim pročeljima. Ima načina i ima sredstava. Postoje naravno i periodički natječaj Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, kroz koju se također obnavljaju pročelja i tako dalje. Tako da ima načina kako se mogu i pročelja obnoviti. Ima i sredstava. Gospođo Komes, nešto ste htjeli dodati? Htjela pa sam se nadovezati, evo kratko samo na kolegu Jankovića. Barem što se tiče Petrinje, zbog specifičnosti, kao što sam rekla, centra grada, dakle, koji je zajedno zapravo proglašen zaštićenom kulturnom cjelinom i kao takav će se obnavljati. I zapravo ono što brojni Petrinjci zapravo i prigovaraju zašto su ostavljena ta pročelja, zašto se nije sve srušilo i izgradilo ponovo. Međutim, ja se bojim, evo usuđujem se reći da se bojim kako bi nam izgledala ta stara jezgra grada da nije Ministarstvo kulture postupilo na način kako je postupilo i da se išlo prema zakonu o obnovi. Bojim se da... naš dio taj grada je zapravo većinom poslovno stambeni su prostori. Dakle, u gornjim dijelovima zgrada su bili stambeni prostori, a donji, tako, to su stare građanske kuće i bojim se da nitko ne bi mogao obnoviti barem u tim veličinama, jel, u tim gabaritima u kojima su bile i bojim se da bi grad bio okrenjen i ne bi izgledao lijepo. Ministre, kako onda riješiti taj problem, evo, koji je rekao i gospodin Janković? Pa drago mi je što čujemo od gospodina Jankovića ideje koje u biti su od članova mojih novih članova u kabinetu, iako to nismo iznijeli u planu, ali... Otkup zgrada? Pa država otkupi zgrade? Pa cjelovito rješavanje na neki takav način upravo centra Gline ili centra Petrinje, upravo zbog, s obzirom da to je nešto što nismo u planu danas predstavili, to su samo prva razmišljanja nekih potpuno novih programa, s obzirom da jednostavno imamo problem ovaj koji je gospodin Janković rekao, da na tim adresama nismo imali prebivališta, nismo imali ljudi koji su živjeli i tu po trenutnim modelima nemamo rješenje, nego moramo tražiti neka nova rješenja. Koliko će vam trebati? Pa u ovom trenutku ne mogu s tim licitirati. Ministre, vidjeli ste ovaj primjer stanovnika iz mjesta Dužica. Kuća je krenula u gradnju naopako. Kaže gospodin, na nama se uče. 10 dasaka je problem jer trebaju se javiti u državni ured. Je li to moguće pojednostaviti? Jer ovo je druga kuća koja se počela graditi. Rok je 120 dana. Dakle, do 1. lipnja bi trebala biti gotova. Vidjeli smo temelji i malo željeza. Pa ne mogu sad znati točno detalje ovog primjera, ali mislim da je to, ukoliko sam dobro razumio, dobar primjer. Sigurno se radi o izgradnji zamjenske tipske kuće i radi se o tome da određeni, s obzirom da svaku tipsku kuću kad stavljate, odnosno gradite na specifičnu lokaciju, specifičnu parcelu, uvijek ima nekakvih dodatnih radova i onda za te dodatne radove koji nisu ugovoreni, vjerojatno treba suglasnost Središnjeg državnog ureda. Upravo zato smatramo kao vrlo, vrlo važan dio plana koji sam danas prezentirao, koji je gospodin Korlajat ispomenuo, a to je potpuno drugačiji pristup nabavi
mi moramo pristupiti... Je li ta nabava zapravo glavni problem u ovom trenutku? Ja bih rekao da je broj jedan od, od ovih pet točaka da je na njoj najviše treba raditi. Jer jednostavno, razgovarali smo i prije emisije o jednom konkretnom primjeru gdje do same gradnje se radi iznimno puno postupaka nabave pojedinačnih. Koja pada onda? Tako je, i onda i padnu zbog premalih cijena. Mi smo tu iznimno puno poradili upravo u komunikaciji sa sudionicima građevinskog tržišta, kako izvođačima, tako i onima koji pružaju inženjerske usluge, i pokazalo se da mi moramo ponuditi cjelovito rješenje kako bi imali dovoljno njihovog interesa. Što znači cjelovito rješenje? Moramo s jedne strane omogućiti da kroz generičke troškovnike koji onda i rješavaju ovo pitanje ovih 10 dasaka i kroz okvirne sporazume ugovaramo upravo ovo što je gospodin Korlajec spomenuo, što sam ja danas i govorio na prezentaciji plana, da ugovaramo veći broj objekata, da ugovaramo sa izvođačima, kako izvođačima radova, tako i inženjerskih usluga, okvirni sporazum na neki duži period za veći broj objekata i da primjerice za 30, 40 ili 50 objekata po svakoj vrsti usluge ne radimo 30, 40 ili 50 nabava, nego da radimo jednu nabavu. Da s druge strane te radove i te okvirne sporazume da se držimo jedne geografske cjeline, bila to blokovska rješenja, linijska rješenja ili nešto slično, ili na Banovini određeni geografski prostor, čime izvođačima pojednostavljujemo posao, smanjujemo troškove mobilizacije i njihov interes će biti veći. Mislim da je to iznimno bitno. Iznimno je također bitno, što sam danas također govorio, da prilagodimo i kod tih natječaja da postoje po svojoj veličini i broju objekata i natječaji za manje firme, odnosno konkretno i za obrte, za mala i srednja poduzeća, ali i za velika, kako bi uključili cjelokupnu građevinsku industriju. Je li, gospodine Korlajec, onda to taj neki način ubrzanja? Da krenemo od nabave. Nabava je sigurno, ja bih samo objasnio gledateljima, možda pojasnio što je nabava i zašto se ona provodi. Naime, svi ovi procesi financiranja, bilo obnove privatnih zgrada, bilo obnove javnih zgrada, su, radi se o javnom novcu. Javni novac se mora transparentno trošiti i javna nabava je postupak kroz koji se on, dakle, transparentno troši. Ona uzima vrijeme. Ona se mora provoditi po zakonu o javnoj nabavi koji uzima određeno vrijeme, pa postoji rok za žalbe, pa onda sve to skupa se primjenjuje i na projektiranje i na radove, i to traje. Tako da ovo kašnjenje obnove u percepciji javnosti je dobrim dijelom uzrokovano naprosto dugim postupcima javne nabave na koje smo po zakonu obavezni. To je jedno. A ovo je jako važno što je ministar spomenuo u zadnjem dijelu svog izlaganja, to grupiranje poteza ili areala nekakvih na kojima se odvija obnova. I tu smo mi opet kao grad partner fondu za obnovu. Fond ima vrlo lijepu dinamičku stranicu koja pokazuje sve prije, odnosno sve odluke koje je ministarstvo donijelo i sve odluke koje su u provedbi. I grad Zagreb se tu pojavljuje kao partner u grupiranju tih točkica na toj mapi. Jel da? Dakle, idemo sa potezom duž sjeverne strane neke ulice ili idemo sa potezom parnih brojeva neke druge ulice. Tako da tu smo kao partner da bi prvo grupirali, pojednostavili, ubrzali, a isto tako da bi izbjegli prometne čepove po gradu. Evo, tu se opet grad pojavljuje kao proaktivni partner fondu, da, prije svega. Nisam vas pitao još tijekom emisije. Čuli smo danas u propovjedi kardinala Bozanića, katedrala je pod gradom. Da, mislim, katedrala je nadbiskupija Zagrebačka, ali dakako da procedure idu dijelom preko grada, dijelom preko Ministarstva kulture, naravno, jer je to pojedinačno zaštićeni objekt, vrlo vrijedan. A mislim, razumijem nadbiskupovu frustraciju, ali to je zaista zahtjevan objekt. Ja sam pričao sa profesorom Atalićem koji je tu involviran. To je, mislim,
izuzetno vrijedan spomenik kulture koji se obnavlja na način da, kako da kažem, mora izgledati isto, a u konstruktivnom smislu mora biti puno jači. To nije jednostavno. To je inače problem. To je inače problem i kod obnove škola koje moraju biti ojačane na razinu 3 gdje vi imate taj imperativ ojačanja da djeca budu maksimalno sigurna. S druge strane da ta škola izgleda kao što je izgledala i prije, da mi ne vidimo da ona dobila pojačana. Gospodine Janković, rekli ste da niste zapamtili ovih 5 točaka, ali ono što je najvažnije, što je danas ministar rekao, početak radova na 1000 domova, do kraja ljeta otvaramo više stotina gradilišta, zbrinjavanje ljudi iz kontejnera do zime. Vjerujete li da će to biti tako? Moramo vjerovati i apsolutnu podršku dajemo ministru u svim nastojanjima. Tu uopće nema spora da je grad na raspolaganju za bilo kakve pomoći, sugestije, ideje. Evo i ministar je okupio oko sebe ekipu kvalitetnu. U suradnji smo sa kolegicom, savjetnicom za Banovinu, gospođom Ivom Hudan, koja je evo, pokazala da ima i energije, i struke, i volje saslušati. Inače je zapravo i rodom Petrinjika, tako da to je nešto što na našim prostorima moramo iskoristiti. Tako jednu ruku suradnje na kraju krajeva i vjerovat moramo. Međusobno se podržavati, komunicirati, a evo nadam se da će uskoro ministar osloboditi termin za sastanak sa gradonačelnikom. Dobro. Gospođo Komes, pred stanovnicima Petrinje koji su ostali bez kuća je drugi Uskrs. Vidjeli smo, mnogi su još u kontejnerima. Ministar je obećao da će do zime biti zbrinuti, prije toga čeka ih još jedno vruće ljeto u užarenim kontejnerima. Što vi mislite, hoće li se napokon krenuti? Evo i ministar je u svojim izlaganjima napomenuo, ali i cijelo vrijeme na taj način komuniciramo da su prioritet ljudi koji su u kontejnerskim naseljima i kontejnerima i zaista vjerujem da će ljudima u takvim privremenim jedinicama biti ponuđeno ili, kao što je ministar rekao, preseljenje u nekakav čvrsti objekt ili, nadam se, i prije toga izgradnja kuće, odnosno konstruktivna obnova njihovih domova. Nažalost, evo, mnogi ljudi zapravo odbijaju izmještanje iz tih kontejnera ili zbog povezanosti sa školom, zbog djece koja idu u školu u Petrinju ili zbog radnog mjesta, ali, evo, usuđujem se reći da mnogi odbijaju i zbog režija koje ne plaćaju u tim privremenim jedinicama. Tako da, evo, definitivno smatram da je cilj svima nama da bi trebao biti da to bude prioritet. Naročito obitelji sa djecom, da ih vratimo u njihove domove. Pa onda pitanje za ministra. Ja bih se htio nadovezati da je nama kao gradu također prioritet da ljude koji su smješteni u stambenim kontejnerima, ima ih 80-ak uglavnom smještenim po gradskoj četvrti Gornja Dubrava i Podsljeme, a isto tako i našim sugrađanima u hostelu Arena, da izađemo u susret i da ih smjestimo u gradske stanove. Proveli smo natječaj uz dva natječaja koje idu tokom svih ovih godina. Sad smo uveli taj treći za opotrešene sugrađane i smjestili smo evo 25 obitelji u gradske stanove, tako da ovo što govori kolegica je i u gradu Zagrebu na tapeti. Ministar, kad će sastanak sa gradonačelnikom Gline, gradonačelnicom Petrinje, gradonačelnikom Zagreba ili njegovim Zagrebom? Vi ste se dogovorili za 5 točaka. Oni su blizu, njima je lakše. Ministar je bio u Petrinji, evo moram reći da je došao u Petrinju i da smo razgovarali. Kako ne bi krivo bilo shvaćeno što se tiče utjecaja na plan, ja moram ipak naglasiti da ipak najviše sugestija je došlo od strane struke i Hrvatskog centra za potresno inženjerstvo i najviše njihovih prijedloga je uvaženo. Gospodin Janković zna da mi smo imali termin sastanka, ali nažalost s obzirom na moj COVID ga nismo održali. Htio sam samo naglasiti jednu stvar. Ja sam danas govorio prije svega o, i to sam i naglasio, o našim sugrađanima koji su u kontejnerskim naseljima. Vrlo je važno da svi zajedno komuniciramo ono što je realno i da uzmemo u obzir sve brojke i sve činjenice onakve kakve jesu. Mi imamo jako velik broj ljudi koji su ukupno u kontejnerima na Banovini i to sigurno nije realno da u kratkom roku
svima ponudimo zamjenski smještaj. Ja sam govorio o kontejnerskim naseljima, ali ono što je najbitnije, najbitnije od svega je da u tijekom ljeta, do kraja ljeta, se vidi značajna dinamika, kao što sam i rekao, u brojkama sam to danas i rekao, značajna dinamika u početku gradilišta, da se vide golim okom gradilišta i da onda možemo, da možemo projicirati kada će te tisuće objekata biti gotove i završene u konstrukcijskoj obnovi. Jedino, to je jedino rješenje koje je pravo rješenje i ono rješenje koje naši ljudi od nas očekuju. Da možemo definirati kada će cjelokupna konstrukcijska obnova biti gotova. Da vidimo što naši gledatelji kažu. Pitali smo što je ključno za ubrzanje obnove područja pogođenih potresom. Neki od komentara i onda rečenica za kraj od svih gostiju. Toni Grossi, model obnove nije dobar zbog zemljišno-knjižnih zavrzlama. Sustav je spor zbog svih zakonom propisanih procedura prilikom nabave i procjene. Smatram da se trebalo s vlasnicima nekretnina ili predstavnicima vlasnika ići u pregovarački postupak i isplatiti novčanu odštetu na temelju procjena i dogovora uz zabilježbu tereta države na nekretnini dok se bilo što ne obnovi. Tomislav Radnić, kad nešto ozbiljnije želiš obaviti preko sustava e-građani, trebaš obići 3 šaltera u 3 različite institucije, nabaviti 5 papira, onda ih sve skenirati, ubaciti u računalo, smanjiti jer sustav ne guta puno megabajta i onda to sve poslati i pritom moliti Boga da sustav radi, jer u protivnom moraš sve ispočetka. To je kratko objašnjenje svega što ne funkcionira u Hrvatskoj i zato 2 godine od potresa nisu obnovljene ni 2 zgrade u glavnom gradu. Fedžad Begunić, predsjednik Milanović i premijer Plenković s kompletnom vladom nemaju se vremena baviti obnovom jer im je prioritet izborni zakon u BiH. Obnova Zagreba i Banije može čekati. Zakon ne može jer je cilj udovoljiti Čoviću koji svojom pozicijom ucijenio i premijera Plenkovića i premijera Novalića. Zato nema obnove dok se ne riješi izborni zakon i ne namiri Čović. Dobro. Mija Debrecin, svima su trebali sagraditi montažne kuće u 3 modela, ovisno o veličini obitelji. U gradu će to biti teža priča i mislim da će trebati bar još 3-5 godina da se sve sredi. Gledajte samo koliko je trebalo Talijanima za obnovu uništenih gradova. Neki su ljudi još u kontejnerima i 10 godina nakon potresa. Bruno Tonković, ljudima isplatiti sredstva da sami obnove kuće. Proces obnove neka kontroliraju državni inženjeri građevine kako ne bi došlo do malverzacija. Tako bi gotovo sve kuće do sad bile obnovljene. Lijep pozdrav iz Petrinje. Još jedan Nenad Neno Heho. Prvo, sposobni ljudi. Drugo, prestanak lopovluka. Treće, jasni zakon o javnoj nabavi. Četvrto, ekonomisti koji se boje vlastite sjene i nadređenih. Zašto su rokovi u zakonu o javnoj nabavi tako dugi? Ako se netko i buni, to se riješi u 24 sata. O ovim nekim temama smo razgovarali večeras. Ministre, koliko će po vama trajati obnova? Pa u ovom trenutku je to teško reći, ali sigurno možemo uzeti u obzir sve ona iskustva koja... primjerice na koja su meni ukazali kolege iz HCPI-a, najkraći periodi nakon sličnih obnova su 5-6 godina, tako da moramo jednostavno biti svjesni nivoa štete i broja objekata i činjenica da će cjelokupni proces potrajati. Ali vjerujete da će to napokon sada krenuti, da će se vidjeti nešto? Vidjeli smo vašeg prethodnika prošle godine, je rekao u lipnju će krenuti gradilište u Zagrebu, pa se to nije dogodilo. Da, ali zato vidite, mislim da možete primijetiti da ja ne komuniciram na način da kažem da će nešto biti za mjesec dana. Ja sam dao jasne rokove koji su nešto kasnije, upozorio sam na činjenice i brojke koje su trenutno. Netko je ranije spomenuo i to sam, drago mi je da čujem pohvale na članove mog tima. Ja sam, osim nekih novih članova, ima ljudi koji su u ovom cijelom procesu u ministarstvu od početka i u fondu, koji s obzirom na, rekao bih, i nedostatak kapaciteta rade jako puno, jako se trude i napravili su puno posla. Nažalost, cjelokupna dinamika nije dovoljna, ali sam htio reći, netko je ovdje spomenuo upravo ovaj plan koji smo danas prezentirali. Ja sam i danas, nakon što smo odradili prezentaciju, cjelokupnom timu rekao, a sad, od sutra, uzimamo taj plan i idemo po svakoj točci i svaki dan rješavamo i nastupamo. Rečenica za kraj, gospodine Jankoviću. Rečenica za kraj. Uz dobru vjeru, sretan, blagoslovljen i miran Uskrs. Dobro, tome se pridružujemo i mi. Gospodine Korlajet. Ja bih apostrofirao još jednu točku koju je ministar spomenuo, to je ovo kadrovsko pojačano ekipiranje. Mi smo dali ministarstvu 5 stručnjaka i fondu 3 stručnjaka. Doista, evo, pomažemo u kadroviranju kao grad.
gospođo Komes? Pa evo, svi bi mi htjeli, počeši od mene i mojih sugrađana, da obnova bude gotova odmah i sad, međutim, svi smo mi svjesni da je to nemoguće. Ono što građani očekuju da se ta obnova pokrene i da probudi barem određenu nadu u nama da će ta obnova krenuti i završiti. Vjerujemo da će tako biti i mi ćemo naravno u Otvorenom pratiti. Bili ste prije mjesec dana ovdje, gospodine Korlajet, i gospodin Janković prije nekoliko mjeseci. Tako ćemo i nastaviti. Hvala ministre što ste došli večeras u Otvoreno. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Gledajte nas ponovno u utorak. Nema nas zbog uskrsnih blagdana. Želimo vam sretan Uskrs i sada ostanite još uspori program. Pogledajte Treći dnevnik. Koga danas, tak večeri. Doviđenja.